danas prilikom glasovanja nikakvu novu relevantnu informaciju. Dakle, smisao je bilo raspraviti i čuti nešto novo. Mi nismo čuli ništa novo. Puno više informacija smo čuli, primjerice, na Odboru za gospodarstvo koji je bio proteklog tjedna ovdje u Hrvatskom saboru sazvan, gdje su bili svi akteri, dakle, uključeni u ovo pitanje, gdje se moglo od strane saborskih zastupnica i zastupnika postavljati pitanja, komunicirati i saznati neke informacije, odnosno činjenice. Dakle, to u ovih 2-3 dana nismo niti imali mogućnost, niti smo čuli ništa novo. Prema tome, jedno veliko ništa, kao što sam rekao jučer. Dakle, osim nekih doskočica, nekih jezičnih figura od strane oporbe, drugo nismo vidjeli niti čuli ništa. Oporba, evo, oni su zapravo svi skupa dali izjave, učestvom ponavljaju da je svoja vrsta njihova pobjeda to što su ujedinjeni. Imate li vi takav dojam, jer vidjeli smo da neki oporbeni zastupnici uopće nisu ni došli? Upravo tako, ako se ne varam, brojka 7 je broj oporbenih zastupnika koji nije bio prisutan na sjednici. To nije prvi puta, vi ste ovdje iz dana u dan, iz godine u godinu i dobro pratite i rad oporbe u ovih 3 godine. I sami vidite njihov odnos zapravo prema radu Hrvatskog sabora, odnosno kolika je njihova prisutnost u Hrvatskom saboru. I to ono što smo rekli na početku, dakle, u redovnim zasjedanjima ih nema, a onda traže izvanredne sjednice. Što se tiče ovoga i samog zapravo načina djelovanja oporbe, ja bih rekao da nemamo nikakvo izvanredno stanje u državi, jer očito je izvanredno stanje unutar oporbe koje je očito potpuno pogubljena, to ste vidjeli u ovih 3 dana. U konačnici to se najbolje vidjelo jučer kada su zapravo pobjegli iz same sabornice na poziv zastupnice Dali Orešković, koja je eto uspjela, nakon što je na neki način degradirala instituciju na čijem je čelu bila, to je povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, nakon što je uspjela napraviti raskol unutar svog kluba, dakle zastupnica od svega njih 3, sada uspjela jučer napraviti od cijele oporbe zapravo jednu, ja bih rekao, šalu, odnosno ispali su prilično smiješni i ispali su totalno pogubljeni. Ono što se jučer desilo u Hrvatskom saboru, mislim da ste svi dobro pratili. Dakle, pokazali potpuno neznanje u osnovnom aktu koji bi trebali usvojiti kada uđe Hrvatski sabor, to je poslovnik o radu Hrvatskog sabora i načinu na koji Hrvatski sabor radi.